Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Vjerovatno ne možete prepoznati grad iza mene, ali to nije ni bitno jer se nalazimo u Zavidovićima. Danas idemo vidjeti kamene kugle kako izgledaju, idemo vidjeti kako izgleda Tajan i jezero Mašice poslije, ne znam ja kad smo zadnji put bili. Zato pridružite se u otkrivanju ovog grada iza mene. Prošli puta kad sam bio u Zavidovićima nismo imali vremena za kamene kugle, međutim sad ćemo imati. I sad idemo direktno tamo, znači da vidimo. Ja iskreno nisam nešto puno istražio o tome, ali eto, vjerojatno će tam neko biti ko će nam ispričat. Ako ne bude neko ko će nam ispričat o tome, onda će biti neki natpis gdje ćemo pročitat. Tako da, idemo tamo. Evo sad smo došli iz Zavidovića do ovog lokaliteta, idemo prema njemu. Ovamo iza mene ostavio sam auto i onda idemo pješke. Vidjeli ste znak u kojem piše da se ovamo autima ne ide. Idemo sad tamo vidjeti kako to izgleda. Evo vidjeli ste sad snimke dronom, kako ovo sve izgleda ovdje. Ulaz se ne plaća, put nije loš, ali nije baš nešto ni dobar. A ovo iza mene su kamene kugle. Neke su cijele, kao ona gore, a neke su ovako polovične, a neke su opet cijele. Dosta ih ima ovdje. Sad, kako su nastale? Najzanimljivija je ta činjenica da su one obule i da je teško čovjekova ruka u bilo kojem dobu ovo mogla napraviti. A zbog toga postoji ta teorija da su one ovdje došle, odnosno da su nastale pod dejstvom nekih vanzemaljskih sila, odnosno vanzemaljaca. To sam negdje pročitao. Negdje sam pročitao da su nastale, sad nauka gdje se uključuje, ona mainstream nauka, da su kretanjem lednika, odnosno kretanjem lednika po kamenu, one dobile ovakvu oblu površinu i ovakav izgled. Otkrivene su ovdje tako što je bujica prošla ovdje, vjerovatno ovom rijekom, i one su isplivale, odnosno došle na površinu. Kad i kako to ne znam tačno, rekao sam vam, malo sam istraživao o ovom, ali eto, došao sam ovdje da vam pokažem kako to izgleda i da vidite šta je to u stvari. Oko ovih kugli se ovdje protiče ova rječica kojom evo možete proći kao što sam ja prošao ako smijete, ako ne onda ništa. I cijelim tokom ove rječice možete pronaći i naći po neku kuglu. Evo vidite, ja prolazim, sad sam stao na jednu, evo ova je polovična. To je ta polovična. A ovdje imamo jednu cijelu, sad ćemo gledati da dođemo do nje, a da se ne pokvasimo. Evo ga. Evo ovdje imamo jednu cijelu. Smatra se da one emituju energiju. Tako da ovdje ljudi dolaze i na liječenje tom energijom. Pa, ako vas interesuje to, svakako dođite i zbog toga ovdje. Evo još jedne kugle. I ovdje ću stati. Interesovalo vas ili ne interesovalo vas ta energija,
njihovo porijeklo. Sve to na kraju nebitno, koliko je ovo ovdje zapravo lijepo. A pogotovo vrijedi doći za Avdoviće, jer je to jedan planinski grad, zapravo u podnožju planine i prelijep grad, iskreno. Tako da idemo dalje, idemo prema Tajanu i jezeru Mašice. Evo došli smo na Tajan, ovdje smo već bili, sad se spuštamo do vodopada iza mene. Sad ćete dole vidjeti kako to izgleda i zapravo već ste vidjeli, već je to bilo u mom starijem videu, odnosno u onom prošlom videu o Tajanu, to ćete biti dole u opisu, a sad ćemo vidjeti kako opet i ponovo to izgleda i malo ćemo bolje snimiti dronom jer je tad malo slabija bila oprema. Sad ćemo se dignuti dronom da vidite kako izgleda ovo malo bliže i puno ljepše. To je to. Nadam se da ste uživjeli snimka, nešto je dron zafrkavao pa ću vidjeti šta mogu izvući, ako ne bude, ne bude. Sad idemo dalje, idemo prema jezeru Mašice. Evo poslije ovog puta prema jezeru Mašice došli smo tu na parking. Evo tamo je Ivica, tamo je auto, a mi sad idemo putem prema, znači do ovdje dođete, tu parkirate, a možete direkt do jezera, mada se mene ide direkt do jezera, ovako mi je ljepše malo i šetnje da budem. Ovako, sad smo na jezeru Mašice, vidjeli ste, odnosno vidjet ćete tek sad kako izgleda iz zraka, ko nije gledao, bili su i prije snimci sa dronom, prelijepo jezero stvarno i ovdje se isplati doći. Avdovići su pun pogodak i ima dosta lokacija koje se mogu obići, pogotovo ovako kad je proljeće i topi se snijeg, priroda još ljepše izgleda. Eto ga ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj video, da ćete posjetiti Avdoviće, da ćete posjetiti ove lokacije, pogledajte i stari video, ovdje imaju na dodatak jedan kamen kugla i to je to, vidimo se, čujemo se u sljedećem videu, dotad gledajte stare, gledajte i ove nove, like, share, subscribe, vidimo se.